Ovo je Kira. Ona je jedna dama od 12 godina koja je šetnja već postala pomalo teška. Zato smo joj nabavili u web shopu Apipet EU ovaj izvanredan proizvod Apipet Flexi koji ona pije i čiji se rezultati već vrlo lijepo vide na njezinom hodanju i njezini su odmori sve rijeđi unutar dnevne šetnje koje inače provodimo. Zadovoljni smo, probat ćemo i druge njihove proizvode.